Firma Eurotaxi uvijek nađe prostora da u našem programu nagradi svoje vjerne klijente. Večeras sa mnom u gostima iz firme Eurotaxi Amin Bajram. Amine, dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našli. Evo, ja prije nego što krenemo na izvlačenje nagrada večeras, predlažem da pogledamo ko je to osvojio vrijedne nagrade prošli mjesec, ako se slažete. Može, naravno. Sigurna vožnja kada je taksi prijevoz u pitanju uvijek je imperativ, a uz povoljne cijene i ljubazno osoblje vožnja postaje i užitak. Svim kriterijumima odgovara Eurotaxi, a pozivom na njihov broj telefona 1519 ostvarujete pravo i na učešće u nagradnoj igri sa minimalno 10 poziva u toku jednog mjeseca. Firma Eurotaxi realizuje nagradnu igru za svoje vjerne klijente, a izvlačenje nagrada je uživo u programu televizije Slon Ekstra, a ove sedmice je to u emisiji Šećernica. U prošlom krugu izvlačenja u našem programu dodijeljene su vrijedne nagrade. Između ostalih prošli mjesec glavne nagrade su osvojili Večeru za dvije osobe, Aida Ibrišimović i Erna Muratbašić, a glavnu nagradu Mobitel osvojila je Mirela Mehić. Eurotaxi će vas nagrađivati u narednom periodu. Postanite uz programe Radija Televizije Slon. I ponovo smo u našem studiju, a vrijeme je i za nagrađivanje. Naš gospodin Bajram je zato tu. Vi imate dosta svojih klijenata, pa vrijeme je da nagradimo one koji su najvjerniji. Za učešće u nagradnoj igri bilo je neophodno 10 poziva u toku jednog mjeseca uputiti prema broju telefona 1519. Pa da, naravno, 10 poziva je dovoljno da se učestvuje u nagradnoj igri, 10 i više. 10 i više. Evo, mi ćemo večeras izvući čak 18 nagrada koje ste spremili, ali evo, krenut ćemo sa glavnim nagradama, to je Mobitel i večera za po dvije osobe. Jeste. Vaš zadatak je evo, da nam izvučete ove kuglice i vidimo koji brojevi telefona večeras osvajaju nagrad. Naravno. Dakle, čuli ste sa 10 poziva, na 15-19 vaš broj telefona ulazi u ovaj bubanj. A mi nam polako izvlači prvi broj. Mobilni aparat. Osvaja broj telefona. Srećni dobitnik je 035-280-370 i korisnik je ostvario 12 poziva u proteklom mjesecu. Eto, glavna nagrada Mobitel ide za ovaj broj telefona. A prelazimo polako i na izvlačenje preostale dvije nagrade. Jako su mi zanimljive ove kuglice. Pa dobro, lijepo izgledaju. A lijepo će biti na večeri i ovom vlasniku broja telefona. Slobodno pokažite u kameru. 035-252-133. Korisnik je ostvario 32 poziva u proteklom mjesecu. Hvala lijepo. Eto večera za dvije osobe za vlasnika ovog broja telefona. Dakle, evo vidite da u obzir dolaze i fiksni i mobilni telefoni, sve mreže također. I za još jednog vlasnika broja telefona večera za dvije osobe. Firma Eurotaxi vas nagrađuje večeras u Šećernici. I to je broj telefona. Slobodno pokažite u kameru da vidimo. 060-306-0445. Svaka čast. Evo, izvukli smo tri glavne nagrade. Ja vjerujem da je to sve naše gledatelje najviše interesovalo. Vi imate spremno još nagrade, je li tako? Pa tako je. To je za 15 korisnika po 5 gratis vožnje. Po 5 gratis vožnje, jeste. Svakako. Evo, s obzirom da nam zato treba malkice vremena, ja predlažem da idemo na kratku stanku uz jednu lijepu pjesmu, dok gospodin Bajram i ja se ne pozabavimo izvlačenjem tih kuglica. I ponovo smo u našem studiju. Dok je trajala pjesma, ova lijepa sevdalinka, mi i ja smo ovdje bili jako vrijedni. Nagradna igra Eurotaksija je još uvijek u toku i izvukli smo još 15 nagrada po 5 gratis vožnji. Polako ćemo da pročitamo te brojeve telefona, Amine, ako se slažete. Naravno, slažem. Evo, idemo polako pogledati koji su to brojevi telefona večeras osvojili nagrade. 035-258-100 je kontakt telefon koji je osvojio nagradu sa 16 poziva u toku prošlog mjeseca. 063-554-839. Zatim 062-551-691.
060-348-0240 i 061-406-406-504 sa 10 poziva. Evo mi ne hoćete mi i vi pomoći. Došli smo do rednog broja 6. Naravno da ću vam pomoći. Naredni broj 6 je 061-636-685 koji je ostvario 12 poziva. Zatim 062-187-708. 11 poziva i pod rednim brojem 8 je 062-753-116 koji je ostvario 19 poziva. U toku prošlog mjeseca. Evo, vidjeli smo da je 10 dovoljno. Prelazimo i da vidimo ko je osvojio 9. nagradu. 5 gratis vožnje i za broj telefona 061-642-777. Zatim 062-973-901. 035-289-020. 060-364-1312. I evo, Amine, i za vas da nam otkrijete i posljednja 3 dobitnika za večeras. 13. dobitnik je 061-410-628. 14. dobitnik 035-396-218 koji je ostvario 15 poziva. I posljednji naš dobitnik ili dobitnica je broj 062-827-358. Ostvario je 12 poziva u toku mjeseca. Evo, trebamo napomenuti i da ćete vi obavijestiti sve ove kontakt telefone ili tako koji su osvojili nagradu u slučaju da nisu bili s nama večeras. Pa naravno da ćemo obavijestiti sutra. U toku dana će biti obaviješteni putnici koji su osvojili nagradne za večeras u nagradnoj igri. Biće obaviješteni i bit će im ovim danima uručene nagrade. Svakako, mi već u narednom, da kažem, igranju u programu televizije Slon Ekstra moćemo vidjeti ko je osvojio nagrade večeras. Hvala vam lijepo za ovo gostovanje i vam želim još puno sretnih i zadovoljnih klijenata. Hvala vama što ste me lijepo gostili ovdje i vidimo se neki drugi put. Vidimo se, nadam se, već idući mjesec, kada evo svakog mjeseca izlačimo dobitnike nagradne igre Eurotaksije. Hvala vam što ste i večeras u Šećernicu. Idemo još malo kratko predahnuti.